Jeste li imali možda gripu ove godine? Nismo. Jel znate da koga možda da je imao? Ne. Ne. U našoj bližoj obitelji i prijatelji nisu imali nikog gripu. Apsolutno ne. Nemam vremena. Ja sviram i pjevam stalno i pijem i nema gripe. Da, bio je 10 dana baš ono, bio mu glunagina i to dalje, ležao, odležao i to je to. Simptomi poput visoke temperature, jake glavobolje te bolovi u mišićima i zglobovima znak su da imate gripu. No često se zanemari njezina ozbiljnost. Gripa je virusna bolest koja se manifestira klasičnim, tipičnim simptomima koji ukazuju da se radi o upali dišnih puteva. Međutim, to je potpuno različito nešto od obične prehlade koja je vrlo česta bolest i koja se javlja tijekom cijele godine, zimi ipak češće. Međutim, gripa je vrlo teška respiratorna infekcija koja zahvaća gornji dijelove dišnog sustava. S podacima prijava liječnika opće medicine proteklog tjedna na području Brodsko-posavske županije je zabilježeno 898 oboljelih. Procjenjuje se naravno da je njihov broj nešto veći, pogotovo kod onih pacijenata koji se nisu niti javili pa ih niti nemamo u evidenciji. U prošlom tjednu ukupan broj oboljelih je bio 68 na području naše županije, dakle primjetan je pad u odnosu na tjedne prije kada je taj broj oboljelih bio tjedno i preko 200. Najveći broj zabilježen oboljelih u jednom tjednu je zabilježen prije otprilike 3-4 tjedna, iznosio je 200 i nešto malo iznad 200. Ono što treba kazati je da je 668 oboljelih s područja Slavonskog Broda, a 230 s područja Nove Gradiške. Jeste se cijepili možda? Ne. Znači, ja nisam mama, moja se inače cijepi, ona je kronični bolesnik, ona se redovito cijepi, nema nikakvu gripu. Jeste li možda cijepili? Nisam. Jeste li se cijepili? Nisam. A i za samu gripu vrijedi stara poslovica, bolje spriječiti nego liječiti. Jedina prava i jedina učinkovita mjera koju možemo provesti da spriječimo razboljevanje od gripe i eventualno neželjene stvari koje nam se mogu desiti je cijepljenje. Mi smo dobili negdje oko nešto iznad 9000 doza cjepiva. Još uvijek imamo par stotina doza cjepiva. Iz ambulanti liječnika obiteljske medicine još uvijek pristižu izvještaje, ali pretpostavljamo da je otprilike takav i broj cijepljenih. Gripa je bolest gdje vi kroz cijepljenje stječete individualnu zaštitu. Prema podacima od prošlog tjedna u Republici Hrvatskoj je oboljelo preko 25.000 ljudi. Laboratorijski podaci prikazuju kako gotovo svi oboljeli imaju gripu tipa A, odnosno standardni oblik sezonske gripe. Prema podacima iz opće bolnice dr. Josip Benčević, negdje oko 150 pacijenata sa simptomima gripe je prošlo kroz njihove ambulante. Od toga je negdje oko 20-ak hospitaliziranih. U ovom trenutku je jedna osoba hospitalizirana. Rizične skupine su svakako djeca koja imaju oslabljen imunološki sustav, stariji od 65 godina čija je otpornost također slabija, te sve osobe kroničnih oboljenja. Virus gripe je virus koji može ubiti čovjeka bez nekakvih velikih problema, ali može ga ubiti na nekoliko načina. Jedan od načina je da direktnim svojim djelovanjem izazove u organizmu takve posljedice koje su nespojive sa životom, tipa virusnu upalu pluća ili otkazivanje pluća koje može dovesti do smrti u relativno kratkom vremenu. Veći rizik je za osobe s oboljenjima jer, kako kaže, ona još više potiče kronične bolesti. Ove godine u općoj bolnici dr. Josip Benčević, za razliku od prošle godine, nije zabilježen niti jedan smrtni slučaj. A prema posljednjim podacima, epidemija gripe je u opadanju.